Dragi gledatelji Hope Channela Hrvatska, dobrodošli u serijal Isusov život. Ja sam Radenko Džuver i ovog vikenda ćemo zajedno proučavati opis verbalnog okršaja koji Isus imao s vjerskim autoritetima u hramu u Jeruzalemu tijekom njegovog posljednjeg tjedna prije stradanja. U tri susreta koji su pred nama pokušat ćemo razumjeti što se tom prilikom desilo i vidjeti kako je to relevantno za nas. Tri nadopunjujuća izvještaje iz kojih saznajemo kako je došlo do spomenutog sukoba između Isusa i vjerskih vođa nalaze se u Mateju 22. poglavlju od 15. do 46. retka, u Marku 12. poglavlju od 13. do 40. i u Luki u 20. poglavlju od 20. do 47. retka. Tom prilikom su napravljena tri pokušaja da se Isusa javno diskreditira i skloni s javne scene. Naslov našeg prvog proučavanja je Tko je naš stvarni neprijatelj? U Mateju 22. poglavlju u 15. retku čitamo: Tada farizeji odoše i održaše vijećanje kako da ga uhvate u riječi. Ovaj prvi izraz tada je vrlo interesantan i on nam pomaže da se podsjetimo kada se sve ovo dešava. Matej nam ovdje opisuje scene posljednjeg Isusovog tjedna prije stradanja. Kao što znamo iz ranijih izvještaja, Isus je u nedjelju svečano ušao u Jeruzalem uz najviše kraljevske počasti. Došao je do hrama, vidio je kakva je situacija tamo, potom je otišao u Betaniju van Jeruzalema gdje je proveo noć. U ponedjeljak ujutro se vratio u Jeruzalem gdje je po drugi put očistio hram, upravo onako kako je to učinio prvi put na početku svoje službe, istiravši iz njega sve one koji su ga zloupotrebljavali, što je ovog puta uključivalo i vjerske vođe, a potom je noć opet proveo izvan grada. U utorak ujutro se vratio u Jeruzalem u hram gdje su ga suočili vjerski autoriteti tražeći objašnjenje na temelju kojeg autoriteta je sve to napravio. Upravo je opis Isusovih aktivnosti iz tog famoznog utorka jako dobro pokriven u izvještajima iz Mateja, Marka i Luke koje smo spomenuli. Na njihov upit Isus je odgovorio s nekoliko usporedbi kojima je ukazao na ozbiljan promašaj vjerskih autoriteta, čime ih je pozvao na promjenu života. Prva usporedba koju ispričao je usporedba o dva sina i vinogradu. Carinici i otvoreni grešnici su bili predstavljeni jednim od tih sinova i prema Isusovom kazivanju oni su bili u daleko boljoj poziciji po pitanju spasenja od drugoga sina koji je predstavljao vjerske vođe. Druga usporedba koju ispričao je usporedba o kuće gospodaru i iznimno zlim vinogradarima. Opis opsega zloupotreba vinogradara je bio tako upečatljiv da su slušatelji za trenutak postali objektivni te su na Isusovo pitanje pošteno osudili vinogradare, ne shvaćajući da vinogradari zapravo predstavljaju njih same. Luka u 20. poglavi svog evanđelja u 19. retku nas izvještava: A velesvećenici i knjižnici nastojahu ili tražahu da istog časa dignu ruke nanj, ali se pobojaše puka. Shvatili su naime da je protiv njih izrekao ovu usporedbu. I konačno treća usporedba koju Isus ispričao ovom prilikom je bila usporedba o kraljevskoj svadbi, odbacivanju poziva od strane uzvanika i o bahatom gostu. Njome je Isus istakao svečanu istinu da Božja velikodušna ponuda spasenja i njegovo strpljivo čekanje da je ljudi prihvate ima i svoj kraj. I upravo u tom momentu iz toga utorka počinje set događaja na koje se mi fokusiramo u ovom kratkom serijalu. Čitamo stoga nadalje u Mateju 22. poglavlju 15. retku. Tada farizeji odoše i održaše vijećanje kako da ga uhvate u riječi. U ranijim proučavanjima smo se već susreli s farizejima. Podsjetimo se samo o kome se radi. Farizeji su jedna od židovskih frakcija koja je bila prilično brojna, ali koja nije bila uključena u politiku. Njihov primarni fokus je bila vjera ili religija. Zbog svoje striktne vjerske prakse bila je jako utjecajna i popularna u narodu. Zalagali su se za duhovnu pripremu naroda kroz striktno držanje tradicionalnih vjerskih propisa koja će stvoriti uvjete za dolazak Mesije. I Isusove prethodne riječi su razotkrile svu ispraznost njihovih uvjerenja i krive prakse te su ih stoga jako pogodile.
Tekst nam ovdje kaže da su oni napravili vijećanje ili da su se savjetovali. Ovdje je zapravo riječ o jednom aktivnom kovanju plana kako da Isusa na javan, ali još uvijek legalan i legitiman način liše slobode i samim tim utjecaja koji je on imao na narod, a taj utjecaj je bio prilično veliki. Doslovni prijevod ovog izraza da ga uhvate u riječ znači da ga zapletu u riječ. Drugim riječima, da samog sebe Isus dovede u neugodnu situaciju izjavama koje bi dao na provokativna pitanja koji oni postave. To nas podsjeća na ono što danas imamo u medijima kada zapaljiva pitanja postavljaju utjecajnim ljudima. Matej nas nadalje u 16. retku 22. poglavlja izvješćuje. I pošalju mu svoje učenike s Herodovcima govoreći. Dakle, ovdje je vrlo interesantno, farizeji šalju svoje učenike. Radi se dakle o mladim farizejima, farizejskom podmlatku, mi bismo kazali drugi tim. Učenici koji se još nisu konfrontirali sa Isusom, njih Isus ne zna, za razliku od njihovih iskusnih učitelja koji su mu vrlo dobro poznati. Međutim, kada se ovdje kaže da su to bili mladi farizeji ili učenici, ne trebamo ih ni u kom slučaju podcijeniti. U Mateju 23. poglavlju 15. redak Isus opisuje kakva je bila procedura podizanja mladih farizeja od strane iskusnih. On im je rekao, jao vama književnici i farizeji, licemjeri, jer obilazite morem i kopnom da jednoga učinite požidovljenikom, pa kad postane, činite ga sinom paklenim dvaput gorim od sebe. Dakle, ovdje je riječ o mladim, entuzijastičnim ljudima, željnim dokazivanja, pobjeda u javnim debatama i utjecaja i slave u narodu. Dakle, vidimo da biti mlad ne znači uvijek biti čist i neiskvaren. Otkriva se jedan značajan princip, da učenik odražava svoga učitelja. Zato je za nas jako važno tko je naš učitelj i od koga mi učimo, a također je važno i kakvi smo mi učitelji drugim ljudima. Matej nas izvješćuje ovdje da njihovi suradnici u ovom naumu su bili Herodovci. To je bila još jedna politička grupacija koja je teološki bila veoma slična farizejskoj oporbi, dakle Saducejima, ali koji su bili politički naklonjeni Herodovoj lozi, stoga Rimljanima. I ovdje su oni bili u ulozi onih koji bi bili potencijalni svjedoci u sudskom procesu protiv Isusa. Dakle, vidimo ovdje da je riječ o jednoj veoma nevjerojatnoj koaliciji koja se u normalnim životnim uvjetima nikada ne bi našla skupa. Jer oni su zakleti neprijatelji jedni drugih, ali ono što ih ujedinjuje ovdje u njihovom nastupu jeste nešto što je jače od njihove međusobne mržnje, a to je mržnja prema Isusu. Farizeji bi trebali svjedočiti Isusovom odbacivanju otačke vjere i domoljublja, dok Herodovci trebaju svjedočiti odbacivanju lojalnosti Rimu. Luka nam daje ovdje jedan interesantan uvid. U 20. poglavlju 20. redak on kaže, opisujući pobude ovih ljudi, kaže, i vrebajući nanj poslaše uhode koji su se pretvarali da su pravednici, da ga uhvate u riječi pa da ga predaju poglavarstvu i vlasti upravitelja. Luka ovdje dakle otkriva dvije važne stvari. Prva je motive ove nevjerojatne koalicije. Oni vrebaju, oni uhode, a sve to pod izlikom pravde i traženja istine, vezano uz nejasna pitanja koja se tiču njihove dužnosti, pri čemu su imali već unaprijed formiran negativan stav. Druga stvar koju nam Luka otkriva jeste njihov cilj. Cilj dakle ove nevjerojatne koalicije, a to je kako bi ga prevarili i lišili slobode. Jer zbog Isusove popularnosti još uvijek ga nisu uvijek mogli samo tako brutalno ukloniti sa scene. Dakle, važno je ovdje zapaziti da ono što želi ova grupacija koja pristupa Isusu jeste da ga prikažu pred narodom kao državnog i narodnog neprijatelja odgovornog za njihove probleme i kao takvog ga eliminirati iz javne arene. To nas podsjeća na suvremeni fenomen, a to je pokušaj cancelinga ili otkazivanja ili uništavanja nečije reputacije zbog govorenja nepopularne istine. Poslušajmo kako su oni nastupili i što su rekli. Matej nam od 16. retka 22. poglavlja kaže, učitelju,
znamo da si istinit i po istini učiš putu Božijemu i ne mariš tko je tko, jer ne gledaš na lice ljudsko. Reci nam dakle, što ti se čini, je li dopušteno dati porez caru ili nije? Da nemamo Lukin prethodni uvid, pomislili bi da se radi o prekrasnim ljudima, tražiteljima istine, željnim da ne naprave nešto krivo. I ovdje vidimo njihovo navodno trostruko priznavanje Isusa. Prije svega oni tvrde da ga znaju. Oni tvrde da su doista proniknuli u to tko Isus jest i da ga kao takvog prihvaćaju. Prihvaćaju ga kao učitelja, dakle njegov učiteljski autoritet. Oni također prihvaćaju navodno njegovu objektivnost i integritet. Oni kažu da kriteriji po kojem Isus funkcionira su istina i put Božji. I oni ga također prihvaćaju navodno zbog njegove nepristranosti. Jer u Isusovom slučaju nije bitno o kome se radi. On uvijek govori ono što je fair i što je pošteno. Dakle, ovdje imamo jedno fantastično priznanje i možemo reći veliko laskanje. Jedini problem s njim je što ono zapravo i nažalost ne odražava pravo stanje njihove duše. Matej nam kaže koji je ovdje njihov zahtjev. Oni kažu, učitelju, mi bismo voljeli čuti tvoje osobno mišljenje, jer sve ove prethodne kvalifikacije koje smo spomenuli te upravo čine dostojnim da poslušamo ono što imaš da reći. I njihov problem koji mu iznose jeste sljedeći. Je li dopušteno ili je li po zakonu dati porez caru ili nije? Dakle, ovdje kad se spomene car, misli se na aktualnog rimskog Cezara, na sustav rimskog carstva. Marko i Luka nam daju jednu dodatnu osobnu notu. Njihovo pitanje nije bilo samo općenito, da li bilo koji ljudi trebaju to dati Cezaru, nego Marko kaže da damo ili da ne damo. Dakle, mi. I Luka kaže, je li nama dopušteno dati porez caru ili nije? I ovo sve doista djeluje kao jedna iskrena nedoumica i traganje za istinom. Međutim, i jedni i drugi točno znaju što napraviti. Kako je ovo pitanje? Treba li dati porez, platiti porez caru? Na koji zakon se oni pozivaju ovdje? O čemu se tu radi? Pa svakako ne na rimski zakon, jer taj zakon je to i propisao. Smisao pitanja je dopušta li zapravo njihov vjerski zakon lojalnost rimskom caru, koji je očiti okupator Izraela. Odriču li se vjernici svoje lojalnosti Bogu, ističu ovi ljudi, plaćanjem tog poreza? I odriču li se svoje lojalnosti svojoj domovini? Postaju li tim činom izdajnici ili još važnije, postaju li grešnici tim činom? Iz ove njihove izjave mi možemo tako destilirati kakvo je bilo razumijevanje samog života ovih ljudi. Njihova neka osnovna ideja je bila da mi se moramo fokusirati isključivo na sebe i na svoj odnos s Bogom, jer to je vrhunska vrijednost. I doista jeste. I oni su smatrali da postoje područja života za koja mi nismo odgovorni i ne želimo biti odgovorni. A to su područja koja im nisu baš odgovarala i koja su ugrožavala zapravo njihov osobni komfor. I ovo je bio jedan doista delikatan moment. Oči cijelog mnoštva koje je pratilo ovo što se dešavalo između Isusa i ove nevjerojatne skupine su bile prikovane za Isusa u iščekivanju njegovog odgovora na ovo zapaljivo i aktualno vjersko-političko pitanje. Hoće li ih Isus osloboditi od dužnosti plaćanja državnih nameta ili ne? Hoće li im konačno svanuti dan oslobođenja? I pogledajmo kako je Isus odgovorio na ovo trik pitanje. U 18. retku Matej nas dalje izvješćuje. A Isus im, znajući njihovu opakost, reče, što me iskušavate, licemjeri? Dakle, jako je interesantno da nas Matej usmjerava na ovo da je Isus znao ono što je u njima. Isus je prodro u dubinu i stvarno je vidio njihove prave pobude. I Matej nam otkriva koje su te pobude bile. To je bila opakost, zloća i zlonamjernost. I ovo je bio Isusov odgovor na njihovu raniju tvrdnju da oni znaju njega. Da su oni proniknuli njega, da su oni spoznali njega, a zapravo ga nisu znali. I on im ovdje otkriva da zapravo on zna što je u njima.
Međutim, usprkos tim nečasnim pobudama njihovim, ovo svjedočanstvo koje su oni dali o Isusu je bilo doista istinito. On jeste bio autoritativan, on jeste bio objektivan i on jeste bio nepristrani, takav, takav je iznosio istinu. I Isus sada ovdje ih javno razotkriva i karakterizira kao licemjere. Dakle, kao one koji imaju taj jedan vanjski prikaz zabrinutih tražitelja istine, ali koji se doista jako puno razlikuje od njihove zle nutrine. Zato im Isus kaže, zašto me testirate? Zašto želite da me javno uništite? Zašto vam smetam? Zašto se osjećate ugroženima u mom prisustvu? Matej nas dalje izvještava što Isus poduzima od 19. do 20. retka. Isus kaže, pokažite mi porezni novac, a oni mu donesoše denar. I reče im, čiji je ovo lik i natpis? Rekoše mu, carev. Tada im reče, podajte dakle caru carevo, a Bogu Božije. Jako je interesantno da ovo Isusovo pitanje vodi u jednu slikovitu demonstraciju. On traži da mu pokažu novac i oni zajednički promatraju taj novac koji služi za plaćanje tog poreza državi i to je novac koji je opticaj koji svi regularno koriste. I dok im pokazuje, zapravo Isus im postavlja to suštinsko pitanje. Ako koristite carski novac i zaštitu koju car osigurava, zašto smatrate da je nelegalno ispunjavati obveze prema caru? Osim toga, kaže Isus, postavlja se pitanje kako ste uopće dospjeli pod okupaciju Rima kome sada plaćate porez. Zar i čak površna analiza ne ukazuje da je to izravna posljedica te jedne stalne nelojalnosti i nevjernosti Izraela Bogu i odbacivanja Božijeg zakona. I Isus im kaže, stoga se sada nikako ne možete žaliti na svoju sudbinu i odbacivati odgovornosti koje je takva sudbina donijela. Razmišljanje o tom pitanju bi vas neminovno trebalo navesti na priznanje vlastitih grijeha i pokajanje, a ne na političku borbu kroz religiju i traženje vanjskih krivaca, neprijatelja. I Isus im u konačnici kaže, nitko vam nije kriv, niti car, a još manje ja. Pošto im je tražio da donesu porezni novac i pošto su napravili demonstraciju, Isus im je uputio ovo pitanje. I dakle, dao im je izjavu. Podajte dakle caru carevo, a Bogu Božije. Isus ovdje razotkriva to jedno opravdavanje egocentrizma, usmjerenosti na sebe i materijalizma religijom, što se javno prikazuje kao služenje Bogu. Religija je počela ovim ljudima služiti kao paravan za neka njihova zla. I postavlja se pitanje jedno veoma važno ovdje. Što bi ovim ljudima ta njihova vjera, koju sad navodno pokušavaju zaštititi, nalagala da učine ako bi im država kojim slučajem umjesto traženja sredstava nudila isplatu sredstava? Bili im tada nepošteni okupatorski državni aparat bio podjednako mrzak i neprihvatljiv? Bili Isusa hvatali u riječi i bili ga željeli maknuti iz javnog života da ih je pohvalio i prešao preko svih njihovih drastičnih promašaja kojima ne samo da su naudili sebi, nego i svima oko njih? U ovom Isusovom odgovoru ovoj skupini vidimo Isusovo razumijevanje života. Podajte dakle caru carevo, a Bogu Božije. Isus je time htio reći, ovo znači niste sami, postoje i drugi. Morate ispuniti svoje obveze prema svima. Obveze prema Bogu, kaže Isus, ne da ne isključuju, nego naglašavaju naše obveze prema drugim ljudima i dovode ih u ravnotežu tako da one ne ugrožavaju naše obveze prema Bogu. Vjernost Bogu je inspiracija za vođenje društveno odgovornog života, prije svega u obitelji, potom u crkvi, u susjedstvu, na poslu, u širem društvu. U životu ne biramo samo ono što odgovara našem nepreporođenom srcu, tvrdi Isus, već moramo preuzimati sve odgovornosti. Moramo također snositi i posljedice svojih nekadašnjih izbora. I Isus naročito naglašava, nisu nam neprijatelji oni koji nam otkrivaju istinu i ukazuju na ono što trebamo popraviti u svom životu.
Naš najveći neprijatelj koji može ugroziti naš sadašnji mir i vječno spasenje ne nalazi se u državnim ili religijskim aparatima ili u drugim ljudima, već u nama samima. I podčinjavanje tog neprijatelja Bogu stvara uvjete za pravi napredak. Zato Isus kaže: "Podajte dakle caru carevo, a Bogu Božije." I Matej privodi kraju ovu kratku epizodu u 22. retku tvrdeći: "Kad to čuše, zadive se pa ga ostave i odu." A Luka nam još u 20. poglavlju svoga evanđelja u 26. retku pojašnjava: "I ne mogoše ga uhvatiti u riječi pred pukom, i zadivivši se njegovim odgovorom zašutješe." Ova čudna koalicija je bila zadivljena Isusovim odgovorom, shvativši da im je pokušaj njegovog javnog diskreditiranja u potpunosti propao. Oni su zapravo više razotkrili svoju vlastitu korupciju i nanovo diskreditirali sami sebe. Očekivali su od Isusa standardan, isključiv, površan odgovor ili koji bi ga svakako doveo u nepriliku. Međutim, Isusov odgovor ih je potpuno razrušao. Onaj koga su htjeli prikazati kao štetnog neprijatelja države i društva je u konačnici ispao onaj koji nepristrano zastupa interese svih, jer mu je prije svega stalo do istine i puta Božijeg. Služiti Bogu, kaže Isus, i ispunjavati obveze prema državi i društvu, preuzimajući odgovornosti, ali i posljedice vlastitih odluka, imajući na umu da obveze prema ljudima nikada ne kompromitiraju odgovornost prema Bogu, je Isusov revolucionarni princip koji omogućuje napredak pojedinca i cijelog društva. Isusov neočekivan odgovor je ostavio bez teksta sve prisutne, bar za neko vrijeme, dok nije došla nova skupina provokatora koja je u Isusu vidjela rivala i neprijatelja te mu postavila novi izazov. Bili su to Saduceji. Tko su bili Saduceji? Zašto su i kako izazvali Isusa? Kako im je on odgovorio? Te kako je to relevantno za nas? Istraživat ćemo skupa u nastavku serijala. Pridružite mi se stoga u sljedećem proučavanju našeg kratkog serijala u kojem ćemo odgovoriti na ova pitanja.